Kako bi se upozorila javnost o važnosti ranog otkrivanja karcinoma kože, diljem Bosne i Hercegovine započeli su besplatni preventivni pregledi u sklopu kampanje Euromelanoma Day. Kampanju organiziraju dermatolozi u suradnji s plastičnim kirurzima u 33 zemlje Europe. Ako se promjene na nekom nevusu prepoznaju na vrijeme, ako mi dijagnosticiramo najčešće dermoskopski te promjene i ako se otklone na vrijeme, onda je mogućnost preživljavanja gotovo 100%. Liječnica Šimić upozorava kako je posljednjih 20 godina zabilježen povećan broj oboljelih od ove bolesti. Dodaje kako rano otkrivanje otežava i to što redoviti sistematski pregledi ne podrazumijevaju pregled kože. Ono što je prepoznatljivo u našem podneblju da su dubina melanoma nažalost uvijek malo veća od prosječne mislim na Europu i Ameriku. Naravno, takvi slučajevi su i teže izlječivi. Ovoj kampanji se pridružila i tvrtka HT Aeronet kako bi svojim djelatnicima omogućili preventivni pregled. Zadivila nas je činjenica da se gotovo 200 kolega i kolegica odazvalo ovom preventivnom pregledu i evo mogu kazati da ćemo u razdoblju koje slijedi najvjerojatnije organizirati ove preglede po Vitezu, Orašju i drugim našim poslovnicama diljem Bosne i Hercegovine. Marela Jakovljević jedna je od rijetkih koja svake godine odlazi na pregled. Što mislite, koliko je razvijena svijest ovdje kod naših ljudi o opasnostima? Pa jako slabo jer kod nas ljudi rade, tek poduzmu nešto kad se dogodi ili neki karcinom. Gotovo u današnje vrijeme kad smo već svi upoznati da postoje problemi i sa sunčevom energijom i evo nažalost i rakom kože i drugim stvarima, bitno je otići ipak i obaviti preventivni pregled. Mi svi sebe puno ostavimo negdje po strani, rijetki bi otišli na te preglede, a ovo nije baš nevažan, ovo je jako važan pregled. Koliko često vi idete na ove preglede? Ma nisam nikako, ovo je prvi put, iskreno. Redoviti pregled kože, kaže liječnica Šimić, najčešće spašava život. Prevencija nisu samo kreme. One u svakom slučaju dolaze u obzir, ali prevencija je i zaštita u kritično razdoblje koje je između 11 i 4 popodne. U svakodnevnu zaštitu preporuka je da osobe koje imaju veliki broj mladeža kao i one u čijoj obitelji bilo oboljelih od karcinoma kože, barem jednom godišnje dolaze na kontrolu, ali i rade redoviti samopregled.